Pozdrav pričoljupci, vrijeme je za još jedan izazov koji se zove Pogodite knjigu. Ovaj puta odabrala sam jednu knjigu koja je jako poznata u svijetu, ali evo nije hrvatska knjiga, ali je hrvatski prijevod. Označivač koji sam si stavila, koji je upravo ispao iz knjige, jer sam spremna za čitanje, je jedan jako lijep označivač koji sam dobila od jedne moje prijateljice. Dakle, počinjem čitati, a vi onda pokušavate pogoditi o čemu se radi. Ima nešto crteža koje vam neću sada pokazati, nego ću vam ih samo kratko opisati jer se tiču teksta. Priprema. Kad mi je bilo 6 godina, jednom sam vidio divnu sliku u knjizi o prašu, koja se zvala Istinite priče. Ona je prikazivala zmiju Bogu kako guta zvijer. Evo, precrtao sam. U knjizi je pisalo, zmije boje gutaju cijeli plijen, ne žvaču ga. Poslije se ne mogu micati i 6 mjeseci spavaju dok ga ne probaju. Tada sam dobro porazmislio o životu u džungli i čak sam i ja, olovkom u boji, uspio nadrljati svoj prvi crtež. Moj crtež broj 1 izgledao je ovako. Sad vam njega moram pokazati. Vrijeme da pokušate pogoditi o kojoj knjizi se radi. Prekrasna knjiga koju mogu čitati i odrasli. Dapače, kad ste odrasli pa ju čitate, onda ju nekako čitate malo drugačije nego kao kad ste bili dijete. Još malo i bit će odmotana. Radi se o malom